Dobro vam večer, poštovani gledatelji, gledate Budnicu. S nama je večeras ministrica regionalnog razvoja europskih fondova, gospođa Nataša Tramišak. Dobro nam došli, dobra večer. Dobro večer i vama i vašim gledateljima. Ponekad ovako često putujući Osijek i gledajući Zagreb i današnju atmosferu, večerašnju atmosferu u Zagrebu, vama nije bio prevelik onaj problem iz Osijeka doći u Zagreb, bar kad se klimatskog ambijenta i ove tame tiče? Da, možemo reći da smo tu u toj kontinentalnoj klimi podjednaki. Čitajući jedan intervju s vama, ajdemo poći ovako od tih jednih ovako finih stvari, da vas malo i predstavimo javnosti, jer nedavno zapravo, da odmah kažem zbog čega, nedavno sam pratio jedno istraživanje Ipsos Pulsa Kolije, iako ja ne držim previše od tih istraživanja, o prihvatljivosti, dakle plus i minus za ministre, najvažnije osobe u državi, i onda je bilo tamo sa strane jedan dakle, pasus poznat ili nepoznat, pa su vama jako visok, dakle veliki broj ljudi se izjasnio da ste pozitivna osoba, vrlo malo, dakle negativna, i jako puno, 50 ili 60% da ste nepoznata osoba. Je li to prednost ili slabost, dakle nekoga ko dolazi na mjesto ministra ili ministrice u Vladi Republike Hrvatske? Pa ono što mogu reći da, evo, naravno, vidjela sam i te brojke i taj podatak, nije me iznenadilo, dapače, zaista ja sam nova osoba u Vladi Republike Hrvatske, ali ne samo to, mogu reći i nova osoba potpuno na jednoj nacionalnoj razini u smislu politike. Tako da me taj podatak nije iznenadio. Zapravo to je dobra prilika da svoje vrline, svoju izvrsnost i kvaliteta o kojima bajke pričaju u Osječko-baranjskoj županiji, moram priznat ovako, ali evo, pokazat ćemo to i večeras u emisiji i u čitavom nizu vaših javnih nastupa ste to već pokazali, da li nas luditi. Jako vas hvale. Recite mi, nedavno jedan intervju sam pročitao da vam pogled na Lisinski iz vašeg ureda znači puno i budi i fine i teške uspomene. O čemu se radi? Dakle, tu se vraćamo u 1991. godinu, naravno vrijeme Domovinskog rata, i dolazak iz Slavonije u Zagreb. Evo, tu su moje poveznice, emocije vezane uz sam Lisinski, gdje smo dosta kao djeca, jel tada djeca prognanici u Zagrebu, bili angažirani na neki društveni, kulturni način, u biti uz Lisinski. Sjećam se lijepih trenutaka tamo gdje smo provodili godine uspomene onako u nekakvom dječjem okruženju, predstavama koje su bile prilagođene za nas, tako da je... Vi ste u Maleš završili jedan razred osnovne škole ovdje, je li? Dakle, imamo ministricu, bivšu prognanicu iz Ivanovca. Tako je. Završili ste pravo u Osijeku. Koliko je važno, to ne ističem da vas pohvalim, očekuje se da ste naravno visoko obrazovana osoba i kasnije ćemo pročitati jedan dio vašeg, dakle, životnog puta i razvoja da ljudi čuju i vide. Međutim, koliko je važno ministrici regionalnog razvoja sada imati perspektivu, dakle, upravo disperzije sveučilišta u Hrvatskoj. Osječko sveučilište, Riječko sveučilište, Splitsko, Zadarsko, Dubrovačko, u Vukovaru imamo sveučilište, dakle, visoka učilišta u čitavom nizu hrvatskih krajeva. Koliko je to važno zapravo za koncepciju regionalnog razvoja koji zapravo vi na neki način sad predvodite u Hrvatskoj? Ono što vam mogu reći je da već i sada u ovih nekoliko mjeseci koliko sam ministrica regionalnog razvoja i fondova Europske unije, brojna sveučilišta, rektori, dekani dolaze do nas. Naravno, tražeći perspektivu i priliku za daljnji razvoj znanosti i obrazovanja i putem fondova Europske unije. Meni je izuzetno drago reći da su sveučilišta prepoznala tu priliku, da imamo velik broj i do sada već projekata i provedenih u kontekstu razvoja znanosti i obrazovanja, izgradnji studentskih domova, kampusa diljem Hrvatske. Spominjem ga kampus Osijeku koji se sada i završava, isto tako i Vukovaru. Međutim, imamo i u Zagrebu takvih primjera. I vidimo da se osvijestila i akademska zajednica po pitanju da možemo koristiti te resurse kako bismo dodatno jačali i njih. Vi ste, dakle, vaši praktično životni put, ako isključimo samo u prometu u Osijeku, ste, čini mi se, bili referent odmah nakon završenog studija, kasnije kompletan životni put se tiče zapravo rada na tim europskim fondovima. Na neki način ste istasali kao, dakle, osoba nakon završenog studija u tu fazu kad je Hrvatska pristupala Europskoj uniji, od Antunovca, Osječko-baranjske županije do Zagreba i mjesta ministrice. Koliko puta ste ovako škrgutali zubima i proklinjali zapravo upravo u Zagrebu, ministarstvo, vladu, kao referentica, voditeljica projekata u Antunovcu, Osijeku. Koliko vam je ta perspektiva, dakle, kad ste mogli vidjeti što nedostaje na tom putu,
apsorpcije tih sredstava sad pomaže u sagledavanju kompletne projekcije, dakle, resora kojim upravljate? Sad kad ste spomenuli, evo ja mislima naravno vraćam se unazad tih 12 godina i početaka rada zapravo nakon završenog studija. Vi se upoznajete tu s procedurama, administracijom, ali naravno nekakvim mogućnostima i izazovima. Mogu reći da na tom putu jednostavno usvajate metodologiju, procedure, pravila i kad to radite neko vrijeme i nekoliko godina, vi ste jednostavno tome prilagodljivi, naviknete se na tu veliku administraciju. Ono što mogu reći da pa nisam to doživljavala kao nešto što nas sprječava u rastu i razvoju, da pače. Jedan velik broj projekata koji mogu reći ostavljam iza sebe tamo i koji su vidljivi. Ne budete skromni, to je preko 100 projekata koje ste vodili, dakle, na razini općine Antunovac i Osječko-baranjske županije. Neka ljudi znaju. Da, gledajte, iskreno, čak često znam reći da ih nisam sve ni prebrojala. Jer jednostavno su različite vrste projekata, od one infrastrukture do one socijalne komponente. Ali što je poanta, što želim reći? Kad jednostavno vidite da ste uspjeli realizirati neki projekt koji ste osmislili od početka, pa ste radili na njegovoj implementaciji i dolazite do završetka tog projekta onako uspješno, onda to jednostavno vam je motiv da idete dalje. Kad ste me pitali kako mi to iskustvo sada može pomoći, odnosno što mi to sada znači kada sam ministrica, mogu reći da je to jednostavno nekakav bio sad slijed svih poslova koje sam radila prije. Dolazak u ministarstvo mi je bilo nešto sve poznato. I možda iz konteksta onoga koji je bio korisnik tih sredstava, koji je morao sve te procedure provoditi, sada s neke druge strane mogu i možda olakšati neke procedure. Poznajem dobro, naravno, i smjernica Europske komisije po tim pitanjima, Zakon o javnoj nabavi i cijelu onu zakonodavnu regulativu koja je zapravo vrlo bitna da budemo uspješni u provođenju tih projekata. Ali poznajem i što znači operativno primijeniti tu regulativu i gdje možda se razilazimo. Nacionalna razina, isto tako i lokalna i regionalna. To približavamo. Imamo naučene lekcije sada iz prethodnih godina, posebno govoreći od 2016. kad se povećao značajno postotak ugovorenosti sredstava. Mi smo, evo danas je podatak bio na Vladi Republike Hrvatske o stanju iskorištenosti europskih strukturnih investicijskih fondova, trenutno smo na 106,6% ugovorenosti među top 5 zemalja Europske unije. Znači, ipak smo napravili značajne iskorake. Po pitanju plaćenih sredstava korisnicima smo na 44%, a nešto oko 36% onih ovjerenih od strane komisije, što znači sredstva koja su uplaćena iz europskog proračuna u državni proračun. Zadovit ćemo se malo tom procedurom, jer meni se čini kao čovjek koji ozbiljno, relativno ozbiljno prati, dakle, cijele, sav kompleks tih državnih politika, pogotovo priču oko suradnje Hrvatske, dakle, sa institucijama Europske komisije, Europske unije. Onaj, tu dosta ima nepoznanica i dosta se stvari ne zna od tog, dakle, od ti sami pojma ugovaranje, procedure, realizacija, pa ti raspon između ugovorenih preko 100% recimo određenih sredstava, pa onda do povučenih recimo 30%. Na to ćemo se vratiti, ali bi se još zadržao na jednom detalju, dakle, te socijalne senzibilnosti. Naime, i to je vrlo važno. Meni, s obzirom da znam podosta, raspitivao sam se, proučavao, pripremao se za ovu emisiju, razgovarao sa svojim osjećanima o vama, i želim jednu stvar još demistificirati. Naime, kad dolazi mlada, neopterećena, stručna osoba sa ozbiljnim rezultatima iza sebe na mjesto, na sami vrh državne politike, a to jesu sva, dakle, ministarska mjesta, na neki način ulazi u jednu percepciju, jedan stereotip o tome jednog vrlo lošeg većinskog odnosa, dakle, u Hrvatskoj, u javnosti, barem prema politici i političarima. Koliko vas je ta percepcija opterećivala? Dakle, dolazite potpuno, dakle, neokaljana, čista, s rezultatima, sa jednim socijalnim backgroundom koji je korektan do kraja, dakle, iz jedne potpuno prosječne, normalne hrvatske obitelji, dolazite u politiku u kojoj manje više postoji stereotip nevaljalaca. Vas su 4 žene, ajde prvo da to demistificiramo malo, zbog da se stalno ta jedna feministička agenda promiče u Hrvatskoj i diljem Europe, da su žene na neki način potčinjene, podcijenjene. Jesu li kavaliri ovi vaši tamo, Božinović, Medved, Grlić Radman, kako se oni ponašaju prema vama? Imate li svoj klub zastupnica u vladi i kakav je općenito kako je biti žena ministrica? Pa, ono što vam mogu reći, evo, od samog početka svoje poslovne karijere, da sam vrlo dobro
kvalitetnu suradnju imala kako sa muškarcima, tako i sa ženama. Znači, neovisno o spolu. I nikad nisam to promatrala u tom kontekstu. Meni je jasno, naravno podržavam sve one žene koje su i danas na nekim pozicijama gdje im je u nekom trenutku onemogućen napredak ili one to tako osjećaju, ali imaju osjećaj da mogu ponuditi puno više. Pa iz razno raznih možda okolnosti ne mogu preskočiti, kako to se zna reći, onaj stakleni strop i napredovati na nekakve velike menadžerske pozicije. Ja iz osobnog iskustva to ne mogu reći. Imala sam veliku podršku, naravno, i muških kolega na cijelom svom ovom putu. Pa, kako ste rekli, i na putu nekakvog svog obrazovanja, usavršavanja, napredovanja, konstantno stepenicu po stepenicu. Pa evo, tako sad i kao ministrica. Mogu reći da se zahvaljujem, evo, zaista i prilici koju sam dobila i od samog premijera Andreja Plenkovića, ali od, naravno, i potpredsjednika vlade i ministra Medveda i Božinovića, ali i svih ostalih. Znači, dobri su, nećemo. Zaista jedna kvalitetna, ravnopravna suradnja. A mogu reći da zasigurno to tako razmišljaju moje kolegice ministrice. Da, lijepo, jer to govorim isto neku večer, gledam na televiziji, žene su podcijenjene, nisu iste plaće, ovo ono, međutim, to je feministička agenda, nećemo se, zašto, vi potječete, koliko znam, iz jedne normalne, tradicionalne obitelji, koliko općenito, ajde da se još samo tu zadržimo, koliko općenito taj, dakle, kontekst jedne tradicionalne hrvatske, vjerojatno vjerničke, ako to nije indiskretno pitanje, obitelji, utječe, onemogućuje zapravo razvoj jedne uspješne političke ili poslovne karijere, ili potiče to zapravo? Da, pa evo kako ste se spomenuli, dakle, tradicionalna obitelj, ali mogu reći koja je bila vrlo usmjerena na, upravo na moje obrazovanje. Znači, od, mogu reći od osnovne, srednje škole, fakulteta, zapravo zaista jedna poticajna obitelj, to mogu reći evo osobno, znači tradicionalna, vjernička, ali poticajna obitelj za nekakav budući rast, napredovanje. Koliko je, dakle, rat, vi potječete iz ranjenog dijela Hrvatske, jako ranjenog, otac vam je pokojni bio dragovoljac Domovinskog rata, koliko je to utjecalo na razvoj vašeg senzibiliteta za hrvatske društvene, političke prilike? Onaj, i ima li to značaja u današnjem vašem odnosu prema društvenim pitanjima i politikama? Pa mogu vam reći jako puno. Zasigurno, to što ste rekli, to vam ostavlja jednu veliku emociju. Domovinski rat, stradavanje, nastanak Hrvatske države, domoljubne osjećaje i onda što ste spomenuli, smjer obitelji koja vas jednostavno na taj način i odgaja, usmjerava, gradi u vas osnovne temeljne vrijednosti, kako kršćanske, ali tako i one osnovne obiteljske vrijednosti, tradicionalne. Jednostavno to nosite sa sobom. Da li su to dobri temelji? Ja bih rekla za sebe da mislim da jesu. Za taj put politike, tu vi jednostavno, kada krenete tim smjerom, možda i niste svjesni što vas sve čeka, vi tu vidite i pozitivne i negativne strane toga. Ali ako imate jasan fokus, jasnu viziju, ako imate dobar tim ljudi s kojima ste okruženi, vi tu možete učiniti puno i postići rezultate. Tu ste me na početku možda i pitali, pa nisam odmah odgovorila kakav mi je bio i osjećaj upravo i radi toga možda neke negativne percepcije političara. Mogu reći da nisam opterećena s time. Jednostavno, imate ispred sebe jasnu viziju i onu želju da napravite razliku, da postignete nešto dobro, da se vaši rezultati vide. Pa nadajući se da će to naravno prepoznati šira javnost. Bravo. Ja na kraju krajeva ti rezultati se vide. Vi ste, koliko znam, vodeći ljetos emisiju u Osijeku i sudjelujući čitavom nizu tamošnjih emisija, dakle Osječke televizije, došao sam do podataka da je Antunovac, gdje ste vi bili zapravo alfa i omega uz Ivana Anušića, tadašnjeg načelnika općine, kasnije župana, praktično cijeli vaš politički put i razvojni put je vezan i uz njegove rezultate, dakle na neki način. Dobio sam informaciju da je Antunovac jedna od najrazvijenijih hrvatskih općina i to upravo na principu korištenja europskih fondova. Koliko je općenito Slavonija, u kojoj ste pogotovo u tom dijelu Osječko-baranjske županije, onaj, koliko je uspješno iskoristila taj projekt Slavonija, dakle ove vlade, odnosno prethodne vlade i sada projekt koji vi vodite. Jer rekao sam već ranije, koliko znam, preko 100 projekata ste vodili, rukovodili, upravljali njima i kroz to je, dakle, išla jedna cijela vaša, jedna, evo da to isto našim gledateljima kažemo, dakle, kad se tiče obrazovanja, čime ste se sve bavili?
ovako, dakle, nakon diplomiranja, nakon što ste diplomirali na Pravnom fakultetu u Osijeku, onda imate certifikat za upravljanje projektnim ciklusom, dakle, to je na Ekonomskom fakultetu u Osijeku ste završili taj, dakle, kolegi certifikat za financijsko upravljanje EU projektima, stručnjak ste za javnu nabavu, Ekonomski fakultet u Osijeku, isto to ste tamo završili, certifikat za javnu nabavu EU projektima, također za upravljanje lider projektima, pa onda stručnjak za upravljanje projektima u ruralnom razvoju, to isto u okviru Osječkog sveučilišta Županije, za strateško planiranje, pa ima li ičega više u tom putu, dakle, upravljanja europskim fondovima, zapravo što niste na jedan stručan način postigli. Idemo se vratiti na te projekte. Koliko ste, dakle, koliko je sve ovo što ste napravili i ti europski fondovi u okviru projekta Slavonije iskorišteni u Osječko-baranjskoj županiji, da se malo zadržimo i na tome, s obzirom da smo ipak Osječka televizija. Tako je. Evo, ako govorimo u kontekstu samo Osječko-baranjske županije, to je negdje podatak sa brojem više od 5 milijardi kuna ugovorenih projekata. To su vam projekti i javnog sektora, znači općina, gradova, same županije, svih javnopravnih tijela, institucija, ali i projekti gospodarstvenika, poduzetnika, obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava, različitog civilnog sektora, znači različitih udruga, taj dio socijalno-društvene komponente. Zaista impresivna brojka. To su projekti koji su kako provedeni, ali i projekti koji su još uvijek u tijeku i biti će još 2 do 3 godine u provedbi. Zaista jedan veliki investicijski ciklus je pokrenut na području evo Osječko-baranjske županije, ali ja bih to proširila i rekla pa i cijele Slavonije, Baranje i Srijema u kontekstu projekta Slavonije, Baranje i Srijem. Kada se vratimo u tu 2017. godinu, jedna snažna politička poruka je poslana koja do tada nije bilo od strane Vlade Republike Hrvatske, a to je da će se posebna pozornost posvetiti upravo razvoju Slavonije. Cijeli ovaj jedan proces koji je trajao te 3 godine, osim ovog ugovaranja europskih sredstava, gdje govorimo sad, kad sam spomenula i tu širinu, 16,5 milijardi kuna na području svih ovih 5 slavonskih županija, projekti koji se broje u 19.000 gotovo projekata, kako se nekako kako javnog, tako i privatnog sektora, ali i ta jedna snažna politička poruka koja je poslana, koja je jednostavno i primorala 5 slavonskih župana da zajednički promišljaju o daljnjoj budućnosti i strateškom razvoju. Mi smo sad i rezultirali potpisom i tog aneksa razvojnog sporazuma i o početku novog programiranja ovog 2021. do 2027. i korištenju tih novih fondova, gdje bi se i konkretni, još bolji, još kvalitetniji pomaci trebali vidjeti. Hoćete li uspjeti, ministrice, taj entuzijazam, to uspješnost zapravo sa područja projekta Slavonije i područja vaše županije u kojoj ste do jučer radili, a sada kao ministrica, prenijeti na model razvoja zapravo kompletne Hrvatske, pogotovo zapuštenih realno regija, Like, Banovine, cijelog ovog kompleksa dole do uz Dalmatinskog zaleđa. Koliko tu postoji, dakle, razvijena infrastruktura i koliko je moguće zapravo taj dio projekta prenijeti na to, kako je sad nakon nekoliko mjeseci onaj što ste na čelu ministarstva, vidite tu mogućnosti u kojem se pravcu tamo stvari razvijaju? Pa evo, drago mi da ste to ispomenuli. Kao što sam i rekla, na početku smo programiranja novog višegodišnjeg financijskog okvira Europske unije. Tu imamo tu jednu lijepu mogućnost. Neću sad spominjati ova sredstva za oporavak i otpornost, ali ako govorimo samo o tom novom višegodišnjem financijskom okviru, tu je 12,7 milijardi eura. I ta kohezijska politika je u biti najveća, najizdašnija politika koja je usmjerena jačanju upravo nerazvijenih regija. Mi u ovom programskom razdoblju bi se morali vratiti u 2014. godinu, iz kojeg razloga nismo imali dovoljno kvalitetno fokusirana i usmjerena ulaganja upravo u one dijelove koji su deprivirani, najnerazvijeniji. Mi sad imamo priliku to ispraviti. Nove NUTS-2 regije, vjerojatno ste o tome već imali prilike i čuti, jel da se to spominje, statističke regije, koje sada su grupirale Hrvatsku ne u 2, nego u 4, gdje se grad Zagreb našao u zasebnoj regiji. Upravo iz kojeg razloga? Iz razloga što zaista po razvoju odskače od ostalih dijelova Hrvatske. Dok imate Slavoniju na 40% ili Sjevernu Hrvatsku na 47% razvoja Europske unije, grad Zagreb je na gotovo 105%. Znači, bilo je bitno da se grad Zagreb izdvoji kao zasebna regija, da bi ove ostale regije koje zaostaju u razvoju u odnosu na Europsku uniju mogle dobiti bolju, kvalitetniju potporu i za svoje razvojne projekte u javnom sektoru, ali isto tako i veću potporu za gospodarstvenike. Golemo je opterećenje. Hrvatska je silno u ovom trenutku, pogotovo zbog krize pandemije, dakle i krize koju prati pandemija,
u ekonomskom, socijalnom i svakom drugom sustavu, golema su očekivanja od tih europskih fondova. I to je preko 20 i nešto ukupno, dakle milijardi u narednih 7 godina, koliko, ako se ne varam. I to je sve na vašim leđima. Je li tako? Otprilike negdje vi ste koordinator, vi ste sad i upraviteljica, odnosno šefica Centralne agencije za suradnju sa ovim europskim fondovima. Neki dan mislim da je bilo imenovanje na vladi. Šta zapravo to znači? Da to demistificirati, molim vas. Znači li to da vi koordinirate i kao ministrica i kao šefica agencije, dakle, djelovanje svih ministarstava kad su u pitanju europski fondovi, i koliko prvo to, evo isto me zanima, je li vaše ministarstvo jedino nadležno za sve moguće razgovore kad su u pitanju ti fondovi, pa se onda to disperzira nakon vaših, dakle, pripremnih radnji na ostala ministarstva, ili vi samo koordinirate, a ostali imaju svoje nekakve modele suradnje, kako to funkcionira u vladi? Pa, institucionalni okvir koji postoji u Republici Hrvatskoj za korištenje fondova, koji je uspostavljen za 2014. i 2020. je upravo takav da je Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije koordinacijsko tijelo za cijeli sustav. Znači, upravo što ste spomenuli, koordiniramo između različitih ministarstava i resora, a upravljačko tijelo za operativni program konkurentnosti i kohezija, ovaj najizdašniji program. Tu imamo još i operativni program učinkoviti ljudski potencijali i naravno program ruralnog razvoja koji je u domeni Ministarstva poljoprivrede. Ali ono što je bitno i na tragu ste toga, bez obzira što smo mi upravljačko tijelo za operativni program konkurentnosti i kohezija, tu naravno postoje i ministarstva koja su resorno nadležna za provedbu određenih prioritetnih osi ili ciljeva, koja raspisuju pozive, evaluiraju projekte i ugovaraju sa korisnicima. Ta suradnja između ministarstava, međuresorna suradnja, kako ja volim reći, je vrlo bitna. Znači, koordinacija, dobra, kvalitetna suradnja između nas, kako ćemo prepoznati prioritete, pomoći u biti u kvalitetnijoj pripremi poziva, ugovaranju sa korisnicima, a onda i implementaciji tih istih ugovora, kako bismo što više tih sredstava uspjeli povući. Znači, sva ministarstva zapravo Vlade Republike Hrvatske intenzivno surađuju po tom pitanju. A to očito onda nije bilo moguće. Sad tu mi dolazi na neki način kao ono točka na i zapravo strategija, ali tako, razvoja Hrvatske do 30. godine, koju ste nedavno premijer Plenković i vi upravo predstavili hrvatskoj javnosti. Očito to ne bi bilo ni moguće bez te jasne, dakle, jedne kompleksne strategije. Dajte da se osvrnemo samo par rečenica na to. Je li to zapravo obaveza za suradnju i nekakva, ne znam, direktiva Europske unije, ili je to, dakle, autonomna odluka Republike Hrvatske da ima, logično bi bilo da ima svoju strategiju, dakle, je li se mogu realizirati u proceduralnom smislu projekti o kojima razgovaramo bez takve strategije, i koliko je ona zadata zapravo projekcijama Europske unije i samog njenog razvoja? Kada govorimo o strategijama, mogu reći da je Republika Hrvatska imala strategije i puno ranije nego što smo mi postali država članica Europske unije. Dakle, svaka država uvijek mora imati nekakvo strateško promišljanje, jasnu viziju, strateške akte. Međutim, po prvi puta sada imamo jedan sveobuhvatni strateški akt na nacionalnoj razini. Sama strategija razvoja Republike Hrvatske do 2030. godine, dakle, desetogodišnja strategija razvoja, znači je krovni strateški dokument svih akata strateškog planiranja u Republici Hrvatskoj. Znači, po prvi puta. Do sada smo imali veliku fragmentiranost različitih strategija po ministarstvima, po resorima, koje nisu nužno bile komplementarne jedna s drugom. Međutim, sada imamo jasan dokument kojeg su zajednički, znači, kreirali kako sva ministarstva, isto tako i svi socijalni partneri koji su bili uključeni, pa možemo reći i civilni sektor, regionalna razina, regionalne razvojne agencije i različiti niz sudionika u jednom participativnom procesu tijekom ovih dvije godine, koji su formulirali jasno i kreirali nekakve potrebe, potencijale, izazove Hrvatske trenutno, viziju budućnosti Hrvatske. Sve smo to uspjeli posložiti u jedan ovakav sveobuhvatan dokument na jedan jasan način širokoj javnosti. To je bio smisao tog dokumenta, da ne završi kako smo krenuli pisati, jer naravno da svaki resor razmišlja o svom razvoju,
može razviti strategiju na nekoliko stotina ili tisuća stranica, jel, ako idemo detaljno ulaziti u pojedinu problematiku. Međutim, ovaj dokument je morao biti dovoljno općenit i sveobuhvatan, tako da se svi unutra mogu pronaći, da ništa nije izostavljeno i da sada iz njega se mogu kreirati te pojedine sektorske strategije. Bar što se mene tiče, ja sam ga čitao, to je oko 140 stranica nakon što ste pronavirali, taj dokument ima, dostupan je, dakle, na webu, može se bez problema na internetu pronaći onaj, i moram priznat da onoliko koliko se ja razumijem, taj dokument uistinu ima glavu i rep. Onaj, i mnogi stručnjaci to kažu, međutim mnogi upozoravaju da je vrlo, da su ciljevi koje ste postavili preambiciozni. Onaj, i svidio mi se vaš odgovor u jednoj televizijskoj emisiji kad ste rekli pa moraju biti ambiciozni, nećemo u startu, dakle, ići na to da budemo loši od ostalih. Međutim, razvoj Hrvatske koji ste vi projicirali podrazumijeva da razvoj na godišnjoj razini bude značajno brži od razvoja konkurentnih zemalja okolo. Hoćemo li to postići? Imamo li mi potencijale ljudske, organizacijske, infrastrukturne u ovom trenutku, evo sad nakon vašeg iskustva u vladi ovo nekoliko mjeseci, onaj, ima li Hrvatska taj potencijal, ima li političku klimu zapravo za postizanje takvih ciljeva? Imamo jasnu političku stabilnost u državi. Ona je preduvjet za sve. Znači sad što smo i razgovarali, vidi se ovdje da smo uspjeli jasno fokusirati i formulirati viziju. Da smo uspjeli u vrlo kratkom roku pomaknuti se po pitanju ugovorenosti sredstava. Da smo tu među prvih 5 država članica Europske unije po toj stopi ugovaranja. Za jednu malu državu koja tek po prvi puta koristi sredstva iz jednog višegodišnjeg financijskog okvira, europskih strukturnih fondova, da smo postali država članica među posljednjima 2013. godine tek i da smo vrlo brzo i uspješno implementirali sve njihove metodologije, procedure i sve ono što je bilo potrebno. Taj proces prilagodbe, mogu reći da smo pokazali možda da smo i brži i bolji od ostalih. Naravno, sad svi težimo onom 100% povlačenja sredstava iz proračuna. Da bismo došli do toga, morali smo prvo proći ovaj proces učenja ugovaranja, kvalitetne izrade i pripreme projekata. Koliko je to složen proces? To vam je proces koji često traje po nekoliko godina. Iz kojeg razloga? Jer vi kad govorite o velikim strateškim kapitalnim projektima ulaganja, primjerice u izgradnju bolnica ili doma zdravlja ili izgradnju vrtića, škole, vodno-komunalnoj infrastrukturi, to su vam projekti koji se moraju pripremiti na razini građevinskih dozvola ili dozvola za gradnju, ili kako za kojem trenutku zovu. Da biste to mogli postići, vi prvo imate onaj proces ugovaranja određenog projektanta, pripreme idejnih glavnih rješenja, glavnih projekata, razrade troškovnika, usklađivanja sa svim javnopravnim tijelima, prikupljanje različitih dozvola, nekad i rješavanje imovinsko-pravnih odnosa. I to vam je proces koji često, što je projekt veći i kompleksniji, on je dugotrajniji. Traje i više od 2, 3, 4 ili 5 godina. Tek nakon što ste pripremili projekt, spremni ste za realizaciju investicije, onda dolazite do trenutka kada tražite financijska sredstva. A iz toga što vi govorite, to je zorno se očitava zapravo i razlog zbog čega ste u ciljeve tamo, dakle, strategije, jasno naglasili, dakle, efikasnije funkcioniranje Hrvatske države. Može li, koliko u ovom trenutku složenost Hrvatske države, koja za koju se mnogi upravno-pravni stručnjaci, dakle, i ekonomski stručnjaci, pravnici, biznismeni, političari, čak nema nikoga ko se ne slaže, da je Hrvatska država organizacijski nefunkcionalna. Dakle, da je naslijedila jedan taj mentalno, samoupravno, organizacijski sustav iz bivšeg režima, da ga se nismo u tranziciji riješili i koliko to usložnjava upravo tu svu proceduru koju sad vi govorite i može li Hrvatska postići u ovom razdoblju, dakle, paralelno rješavanja čitavog niza stvari, ugovaranja i realizacije fondova i racionalizaciju te države. Ima li realne osnove zapravo i političke volje zapravo i snage u Hrvatskoj da se tu uvede nekakav red i da država bude jednostavnija kako bi se jednostavnije rješavala ova pitanja. Da, sad ste otvorili puno tema u ovoj jednoj. Jesam, da, ali evo. Naravno, prostora za napredak ima. Naravno da ga ima uvijek. Međutim, mogu reći sad i kad s pozicije ministrica ili promatram te kontakte sa europskom administracijom, njihov sustav funkcioniranja je daleko kompleksniji i složeniji od našeg. I zapravo mi smo velik dio administracije i preuzeli od njih. I kad spominjete, sad već vidim onaj smjer teritorijalnog ustroja Republike Hrvatske administracije, ja bih rekla da je to veći problem mentalni,
nego samo kako ste posložili ili teritorijalno ustrojili državu. Naravno da tu ima isto tako možda prostora, pa razmišljamo o ovom funkcionalnom spajanju jedinica lokalne samouprave, da imamo premale jedinice lokalne samouprave koje nisu održive, ne mogu razvijati projekte, imaju premal broj stanovnika, premale fiskalne mogućnosti. Tu sigurno se može napraviti pomak, smanjiti ta brojka, pa možda postići učinkovitost. Međutim, koliko će to sad značiti u kontekstu kvalitete života tih stanovnika? A to je ono što moramo razmišljati. Koliko im je ta dostupnost, te lokalne samouprave, njihove općine ili onih usluga koje ona nudi, bitna da bi oni imali i tu bolju kvalitetu i standard života? To je kontekst koji moramo promatrati. Zato je možda ovaj put funkcionalnog spajanja prije onog reza kojeg mi svi želimo, reforma, i sad smo napravili odmah nešto, neki veliki transfer ili promjenu, tranziciju. Nego je možda bolji ovaj put, jer će se jednostavno pokazati da više jedinica lokalne samouprave oko nekakve uspostave zajedničke usluge komunalne za svoje stanovnike će uspostaviti jedno tijelo. Neće možda svaka imati svoje nekako komunalno društvo, nego će možda biti jedno komunalno društvo za 3, 4 ili 5 jedinica lokalne samouprave. Pa će već one tu same vidjeti da je bolje to okrupnjavanje ili bolje i kvalitetnije organiziranje. Ali to je put kojim treba ići. Jel ako samo smanjite broj jedinica lokalne samouprave i ono mjesto koje je nerazvijeno spojite s većim, to ne znači da će se ono bolje razvijati. Slažem se tu s vama, vi ste na kraju to i pokazali, Antunovac, koliko ima stanovnika, onaj općina 5-6 tisuća, ali tako? 3700. Dakle, ali to nimalo, nedavno sam vidio zapravo jednu inicijativu Mosta, oni su inače genijalni kad su te reforme u pitanju, svako malo im pada na pamet neka iskreno manja, više često nepromišljena i kavanska reforma, pa onda će smanjiti plaće na 10.000 kuna, odnosno 9.99 svakome, pa će ukiniti, dakle, financiranje profesionalno upravljanje općinama ispod 5.000 stanovnika. To su budalaštine, ja osobno nikad nisam držao do toga. Dakle, sve ono što je u funkciji ljudi, a vi to često ističete, dakle, u funkciji demografske revitalizacije Hrvatske u svakom pogledu, na svakom mjestu, treba poduprijeti. Recimo, evo, pitanje općine Zrin, koja, ne znam, ima li jednog stanovnika u ovom trenutku, ili ako s obzirom da je to teško ranjena općina, dakle 43. 4. 5. godine, praktično opustošena potpuno, međutim, zbog tradicionalnih, povijesnih i svih drugih razloga, sociokulturoloških razloga, tu općinu treba financirati da bi se vratio zapravo smisao postojanja hrvatske tradicije i kulture. Ajde da imamo, brzo vrijeme protiče, obećao sam mnogim gledateljima da ćemo malo demistificirati taj put, dakle, a vi ste idealna osoba za to. Kako ja kao poduzetnik koji ima neku ideju u bilo kojem dijelu Hrvatske u ovom trenutku mogu doći do sredstava europskih fondova? Molim vas, dajte u najkraćim crtama, poučite ljude da znaju je li to toliko složeno, što se događa, što trebaju napraviti i kako zakucati na vrata ministrici koja je odgovorna za ne znam tolike milijarde eura. Da. Pa evo, pokušat ću pojednostaviti, odnosno kako ste rekli, demistificirati cijeli taj proces. Slično kao i javnom sektoru, znači imati kvalitetnu ideju, spreman i pripremljen projekt s jasnom njegovom održivosti. I jednostavno biti kvalitetno informiran o mogućnostima, natječajima, pozivima. Morate to jednostavno pratiti. Vidjeti kad se otvore javni pozivi za financiranje projekata, znači u tom trenutku bi već trebali imati formiran otprilike svoj projekt, tu svoju ideju, i onda jednostavno popunjavate one obrasce koje objavi ministarstvo. Tu često imamo informacije da su oni prekomplicirani, pogotovo za poduzetnika. Jer naravno njegova osnovna funkcija je bavljenje njegovom osnovnom djelatnošću. On od toga ostvaruje prihode. On se ne bavi popunjavanjem obrazaca. Pa onda tu dolazimo do ovih konzultantskih usluga, pa odabir dobrog ili pogrešnog konzultanta. To je nešto s čim su oni suočeni. I meni je tu jasno da je ta njima procedura možda onako nepotrebna. Međutim, mi tu govorimo o korištenju javnih sredstava. I ta europska sredstva, to su javna sredstva. Svih građana, svih stanovnika Europske unije. I zato oni moraju imati nekako svoju jasnu proceduru i transparentan put kako dodjele, jasnih kriterija zašto se dodijeljuju. Znači, taj poduzetnik mora dokazati da će unaprijediti svoje poslovanje. Pa sada kad govorimo u kontekstu svih novih fondova, da će to biti modernije, tehnološki, da će možda imati kontekst digitalizacije, održivosti po pitanju korištenja zelenih tehnologija, inovativnosti, da će zaposliti više svojih djelatnika, znači nova zapošljavanja, novootvorena radna mjesta, i što da će on
stvarati i generirati veće prihode. Kod banke, na kraju krajeva dođe u banku isto. Tako, imati taj poslovni plan koji je zaista realan i održiv i koji se uklapa u one ciljeve poziva gdje on želi dobiti sredstva. To je prvi taj proces. Nakon toga... Ispričavam se, ali kad ste bili baš na neposrednoj razini Antunovcu u Županiji, koliko ste vi mogli tada, dakle, sa svojim timom ljudi, suradnika, strukom, znanjem, pomoći poduzetnicima koji često imaju dobru ideju, ali nemaju, dakle, znanja, nemaju čak ni dobre konzultantske kuće, pa nemaju ni novaca. Potreba je nekakav novac za to da se onaj plati jako skupe, dakle, znanje, usluge. Koliko ste na toj razini pomagali tim ljudima i koliko država općenito može pomoći ljudima, dakle, da dođu brzo i lako na određen način jeftino do dobre konzultantske usluge? Pa evo sad kad ste spomenuli, imali smo agenciju za održivi razvoj općine Antunovac, tu sam bila direktorica jedno vrijeme. Naravno, savjetodavne usluge, upravo ovo, informiranje je najvažnije njima. Čak kad govorite o sredstvima, oni su spremni i uložiti svoja sredstva, jer to je budući razvoj njegove tvrtke. Međutim, oni su neinformirani iz upravo ovo što sam rekla razloga. To je procedura koju treba pratiti, treba čitati, treba u tom kontekstu razmišljati. A oni se bave svojom djelatnošću svoje tvrtke i poslovanjem tvrtke. Ne bave se nekakvim čitanjem papirologije. Ali upravo lokalna razina, razvojne agencije, lokalne razvojne agencije, općinske, gradske i županijske, tu mogu učiniti puno na tom informiranju, savjetovanju. Kako se dobro pripremiti. Na nama je da ti obrasci prijave, tada projekata njihovi, budu što jednostavniji. Kako bi oni lakše u biti prošli taj cijeli proces. Međutim, sad kad spominjete, bilo je dosta upita. Naravno i osobno sam dosta surađivala i upravo savjetovala poduzetnike na koji bi se natječaj mogli prijaviti, što moraju čekati, što im je u najavi, što bi trebali pripremiti za taj natječaj. Mislim, dosta intenzivno s njima po tom pitanju surađivala. Međutim, ono što sam im uvijek govorila je, vi nemate tu obećanje da sad vi kad ste sve to pripremili, evo tu vas sredstva čekaju. I to je to. Sredstva se ne dijele europska. To je vrlo bitno. Mislim, još uvijek, to je možda najvažnije da razlučimo. Znači, to nisu sredstva koja se dijele. To su jednostavno sredstva koja vi morate na jedan transparentan, namjenski način utrošiti. I što je, natječete, jel? Tako je. I što je tu bitno? Kad smo govorili o postotku ugovaranja i onda o ovom postotku uvjeravanja i isplaćenosti. Pa upravo vam je taj proces realizacije tog projekta. Vi morate uložiti svoja sredstva nakon što ste dobili ugovor o dodjeli. Bespovratnih. Vi niste dobili automatizmom sredstva iz Europske unije. Vi prvo ulažete svoja sredstva poštujući transparentnost, metodologiju i one aktivnosti koje ste rekli da ćete provesti kroz određen projekt. Tek nakon toga vi potražujete povrat sredstava iz državnog proračuna, a mi onda iz europskog proračuna. Znači, to je jednostavno ta procedura. To je takva procedura. To je zaštita jednostavno Europe od strane možda nekakvih nepravilnosti u tijekom provedbe tog procesa. Znači, prvo morate provesti aktivnosti, dokazati da ste ih proveli na način kako su vam sve smjernice dale i kako ste potpisali ugovor, tek tada vi potražujete povrat ili refundaciju tih sredstava. Tko vodi evaluaciju tih projekata? Tko je taj ko donosi, dakle, ocjenu da je neki projekt korektno napravljen i da stječe prava na povlačenje ugovorenih sredstava? To vam ovisi od poziva do poziva, jel? I od različitih ministarstva koje imaju formirane tijela koja jednostavno evaluiraju svaki zaprimljeni projektni prijedlog, odnosno projektnu prijavu. Često vam se tu kod kompleksnijih projektnih prijava, imali smo primjer istraživanje, razvoj, gdje jednostavno imate neke komponente za koje administracija u ministarstvima nije ekspertna. I tu ko se koriste vanjske usluge, različitih stručnjaka, vanjskih eksperata sa sveučilišta, primjerice ili drugih tijela, koje jednostavno daju tada svoju ocjenu kvalitete određenog projektnog prijedloga. Na temelju različitih kriterija koji su definirani uvijek u javnom pozivu, koji su to kriteriji dodjele, se ti projekti ocjenjuju. Često vam to bude naravno i nezadovoljnih, ali u kojem kontekstu to zapravo sad ja već promatram. Kada smo počeli raspisivati pozive na razini države, bilo je malo prijava. Bilo je sredstava na raspolaganju, ne, jednostavno nije bilo prijava projektnih prijedloga. Sve većom informiranošću, sve više projektnih prijava. Sada, što sami kažete, i sami poduzetnici, ali i civilni sektor, sada svi jednostavno imaju puno projektnih ideja,
imaju već i određeno znanje i jednostavno samo čekaju javne pozive da bi prijavili svoje projekte. Događa se da sredstva koliko god su izdašna, ona su uvijek ograničena i da jednostavno imate puno više prijava nego što imate sredstava za dodjelu. I tu onda da, interes zna biti puno veći, nekad i tri puta veći od onoga što imate na raspolaganju. Ja, ispričavam se, ja sam jutros objavio da mi dolazite večeras u goste, 20 pitanja, dajte, molim vas, pitajte ovo, kako to ide, mislim, očito postoji. Dakle, izvan tog poduzetničkog sektora interes ljudi, jer se ljudi, pogotovo u ovoj krizi, jako uzdaju, dakle, u te fondove, u izvorišta tih sredstava, iako ste vi neki dan u jednom intervju, negdje ste rekli, da uz te, dakle, europske fondove, nama su potrebne odgovarajuće politike, ali nastavite, napravio sam vam tu digresiju, ali to je isto bit stvari naglasiti. Je, dobro ste to i rekli. I ta u biti potražnja, tako sad kažemo, za tim sredstvima je vrlo dobra. To znači da ćemo sve kvalitetnije i kvalitetnije projekte zapravo financirati. Ovdje moram ispomenuti sad u kontekstu ne samo poduzetnika koji se, recimo, imaju taj dio natječu za nekakva sredstva, pa kvaliteta projekta mora dominirati ovdje. Jednostavno, možda jedan projekt dobar, ali postoje neki kvalitetniji koji je uspio na natječaju, ovaj je dobar, ali nije bilo više sredstava, pa ima mogućnosti da se popravi, pa da se kandidira ponovno za neka nova sredstva. To su jednostavno procesi koji traju. Međutim, kada spomenem u kontekstu javnog sektora, tu vam je isto ono ko je šta dobio. Ili koliko će dobiti ovaj grad, ili ova općina, ili ova županija. Ja ne promatram tako. Zapravo, uvijek je taj rad na projektu ključan i bitan. Znači, svi oni koji koriste sredstva znaju koliko su odložili truda i rada da bi pripremili taj projekt, na kraju krajeva da bi proveli ga kvalitetno i dobili sredstva. I ono što je važno, što želim sad napomenuti, da je kvaliteta projekta presudna. Što smo mi s tim uloženim postigli? Ne samo da smo izgradili zgradu, evo, mogu reći, možda i obnovili kulturnu baštinu, pa smo obnovili određeni dvorac, nego u kakvoj je dalje funkciji sada ta zgrada? Je li to održivo? Je li doprinjelo rastu i razvoju gospodarstva na tom području? Imamo li veći broj turista na tom području? Treba sve to promatrati. To su izuzetno važne stvari. Drago mi je da se to napravilo. Nedavno je bila polemika oko nekog projekta koji ste, mislim, u Slavoniji negdje, nisam siguran, jednoj županija, pa je bila priča iz opozicijskih, dakle, krugova, da, ali evo, to je sjajno napravljeno, neki dvorac je obnovljen, to je sjajno napravljeno, šta dalje s njim? Pa valjda se vodi računa o funkcionalnosti svega toga, sve to skupa ne ostaje ničemu i ne služi ničemu ako nije u funkciji razvoja, dakle, života i ljudi. Vi ste nedavno, i kad sam vas i privatno pitao u funkciji pripreme ove emisije, a i vezano za ove rasprave o strategiji, vi ste rekli da je jedan od ključnih zapravo vizija koje vi osobno kao ministrica imate, dakle, i na koju nailazite na potporu Vladi Republike Hrvatske u ovom trenutku, to je da je sve usmjereno na hrvatskog čovjeka, dakle, na razvoj hrvatskog naroda. Jer mnogi ovako čisto laički kažu, raspravlja se o rastu BDP-a, raspravlja se o ome, ne znam, nija, dakle, bogatstva, privatnog bogatstva, dakle, svakog pojedinačnog čovjeka, međutim, nigdje nema brojke da ćemo 30. godine imati 4,5 miliona Hrvata, 40. 5 miliona Hrvata. Dakle, je li ova strategija i sve ovo što radimo u ovom trenutku pravac razvoja zapravo te komponente hrvatskog naroda i na kraju krajeva sve u funkciji naroda? Da, upravo ste to dobro istakli. Dobro ste uočili u samoj strategiji. Tu smo od onih osnovnih razvojnih smjerova upravo istakli da je bit svega ulaganje u ljudski potencijal. Nema ni razvoja gospodarstva bez ljudi. Sad smo i vidjeli bez adekvatne, kvalitetne, kvalificirane radne snage. Nema ni toga. Nema demografske revitalizacije bez ljudi, bez mladog stanovništva, bez stvaranja kvalitetnih uvjeta za život obitelji. Znači, ne možemo ni tome težiti. Iz tog razloga je upravo fokus osnovni ove strategije, što mnogi, naravno, i možda kritičari žele izbjeći, ali upravo smo i stavili taj kontekst ulaganja u ljudske potencijale. Vratit ću se ono kad ste rekli, postavili smo neke ambiciozne ciljeve. Da, naravno, moramo težiti maksimalno boljem, kvalitetnije. Bravo, to želim čuti. To je jasna vizija, jasan smjer. I to smo si zadali, tim putem onda idemo. Nekakve rezultate ćemo vidjeti za 2, 3, 5, 6 godina. Pa to su mjerljivi pokazatelji koje ćemo moći pratiti. Da, slažem se. Ovo što ste u strategiji napisali su uistinu mjerljive. Sve činjenice. Tu nema dvojbe. Tu nema muljaže. Pa rekli ste ovo ili ono. Nisu to samo floskule. Ali ovdje je bit stvari i ovo što želim čuti od vas, od hrvatskih državnih, dakle, političara, od ljudi koji upravljaju resursima ove nacije.
je to da moramo tražiti jako puno. Moramo biti, dakle, realni, ali vrlo ambiciozni, jer taj, evo, dolazite realno iz, na neki način, provincije. Dakle, uzimamo, iako je teško za Slavoniju reći, Osijek je u istinu, dakle, jedno od centralnih mjesta hrvatske kulture i tradicije, hrvatske povijesti. Međutim, taj provincijski kompleks, to jedan osjećaj defetizma, taj jedan osjećaj da nama ne pripada nešto, mislim, ono što u političkom javnom diskursu ubija hrvatskog čovjeka, da nas se navikava da ne vrijedimo, a vrijedimo, i zato mi je drago što ste rekli, zato sam rekao bravo. Pa, mogu vam reći da taj osjećaj, evo ja dolazim iz Osijeka, iz mjesta pokraj Osijeka, nikad nisam imala. Jučer sam imala jedan razgovor gdje smo pričali malo i o tom programu Slavonija, Baranja i Srijem, evo, u kontekstu novog programiranja, pa Jadranske Hrvatske, pa ste istakli Istogorski kotar, Banovinu, Liku, Dalmatinsku zagoru, sjever Hrvatske. I sad kad pokušavamo napraviti taj uravnoteženo planiranje budućeg regionalnog razvoja, i kažemo, Slavonija je jedna od najbogatijih hrvatskih regija. Tako je. Upravo to. Znači, to su resursi koje imamo. Trebamo ih koristiti. Ma ne samo to je tradicija, kultura, zato sam i potencirao na početku ovoga razgovora to da se završili studij u Osijeku, što je do juče možda nekima značilo završiti u Mostaru, u Osijeku, u Zadru, ne znam nije, a ne u Zagrebu, da je to u startu neka slabija pozicija. Ne, pa Pariz je nastao na livadi. Tako i Osijek, tako i Zagreb, dakle, sve su stvorili ljudi. Koliko u ovom trenutku u projekcijama politika, dakle izvan ove strategije, u projekcijama nategnute većine u Saboru, nažalost, u jednoj prilično zapjenušajnoj javnoj atmosferi na koju jako utječe naravno i kriza i nesigurnost ljudi koji se boje razvoja s obzirom na neizvjesne te pravac sa ovom pandemijom, dakle cjepivom koje se očekuje, spašavanja čovječanstva, koliko sve to skupa utječe na slabljenje dakle ti ukupni potencijala i koliko je to problem, dakle, u realizaciji, dakle, ta jedna pomalo kaotična, depresivna atmosfera u javnosti, koliko opterećuje zapravo ove ciljne projekcije kojima se nadate, koje ste postavili. A sad kad ste na početku pričali o tom političkom kontekstu, većina je stabilna. Znači, to je najvažnije od svega. Većina postoji, ona je stabilna, ona jasno drži u parlamentu, jasno drži podršku Vladi Republike Hrvatske za provedbu svih politika koje smo možda i zadali u izbornom programu. I na tragu smo provedbe istih. Ja bih to rekla za početak. I naravno u tom političkom dijelu jednostavno oporba je možda sebi uzela kao nekakvu obvezu da kritizira sve što rade vladajući. Da je to njihova funkcija. Više bi tu možda voljela i konstruktivnog dijaloga. To bi možda bilo kvalitetnije i bolje za budući razvoj politike u Republici Hrvatskoj. Ne samo kritika kao kritika, nego jednostavno više taj konstruktivni dijalog. I tu trebamo biti otvoreni. Sve političke stranke i političke opcije. Jer vjerujem da je svima cilj bolja, kvalitetnija, razvijenija Hrvatska. Da su zato i kandidati bili na političkoj sceni, da su se iz tog razloga i kandidirali za Hrvatski sabor, da imaju nešto za doprinijeti razvoju Hrvatske. To trenutno nije vidljivo i to je možda taj nekakav i politički diskurs javni koji je ostavlja negativnu percepciju. I to je možda i razlog što mnogi građani se izjašnjavaju da ne poznaju i ne prepoznaju ovog ili onog ministra. Pa možda bi došli do mnogih drugih politički aktivnih osoba. Jer jednostavno tu dolazite do toga da onaj obični hrvatski građanin ne želi izaći na izbore, ne želi znati za nas, ne želi slušati o politici ili zasićen time. Zasićen je možda i tim negativnostima. Mi trebamo biti promicatelji te pozitivne, afirmativne politike i javnih interesa. Možete, uvijek se govori o povjerenju, mogu ljudi, naravno, koji nisu opterećeni nikakvim aferama, vi svakako spadate u takve, u cijelom jednom tom spektru, dakle, očekivanja političkih, koliko je važno na privatna, na osobnoj razini, dakle, svjedočiti za povjerenje u institucije. Može li se, evo, jedno pitanje koje ljude svakodnevno muči, sigurno ste ga i vi milijun puta i postavili sami, a i zapravo čuli od onih koji od vas očekuju odgovore, može li se
razvijati povjerenje u institucije, a na čelu institucija, ne govorim nikom konkretno. Imati ljude koji zapravo vuku čitav niz repova iza sebe i koje se u javnoj percepciji, dakle, doživljava kao ljude sa spornim, moralnim, političkim, ovakvim, onakvim integritetom. Što Hrvatska u tom pravcu može učiniti? Je li to samo pitanje vladajućih ili oporbe i vladajućih u jednog ukupnog konteksta, dakle, društvene klime u zemlji? Pa mogu vam reći da sad kada ako ću promatrati evo vladu u kontekstu, vi vidite tu jednu veliku značajnu promjenu, velik broj mladih ljudi, mogu tako slobodno reći, evo mojih kolega koji su i po godinama i mlađi od mene, koji su afirmativni, pozitivni, radišni mladi ljudi. Mislim da možemo biti svi zajedno promicatelji upravo te pozitivnije slike hrvatske politike i da se to upravo događa. Vidite da je premijer Andrej Plenković zaista i sastavio takav tim ljudi. Jednostavno želi napraviti taj progres i tu nekakvu promjenu. Jer ovo što govorite, to vuče nekakve repove, ja bih rekla, iz nekakvih ranijih političkih struktura. Tako je. Pa je možda ta nekakva svijest u narodu ostala da je to uvijek tako. Međutim, ta promjena se zaista dogodila. Ona se događa na kraju krajeva i ona se pokazala i na prošlim parlamentarnim izborima. Recimo, ja govorim s obzirom da to jako dobro poznajem. U to vrijeme sam radio emisiju, dakle, koja se odnosila na područje Slavonije, ovo je sad nacionalna emisija, gleda je praktično cijela Hrvatska. Međutim, tad sam vidio, suočio sam se stotinu puta s ljudima koji su zapravo vašoj stranci dali potporu zbog vas u Osijeku i na tom području, dakle, govorim u toj izbornoj jedinici. Zato što su vjerovali čvrsto vašem županu, vama, cijeloj toj strukturi ljudi koja je očito u 4 godine rada nešto pokazala na tom dijelu. Recite mi, dakle, kad razgovaram o tome, s obzirom da su stalno da u pitanju Vukovarske, nedavno je bio, dakle, ponovo smo bili, dan sjećanja je ponovo usmjerio fokus hrvatske javnosti na Vukovar, u prošlom mandatu vlade su jako visoka ulaganja bila u Vukovar. Je li Vukovar i dalje pod posebnim, dakle, nekakvim senzibilnim i projektnim značajem i vašeg ministarstva i ove vlade i što u narednom razdoblju očekujete, ako možete nešto konkretno reći, kada je to u pitanju taj dio Hrvatske i taj dio teško ranjene, dakle, Hrvatske i županije, Vukovarsko-srijemske? Da, naravno. Kad spominjete posebno Vukovar, ono što mogu reći, Fond za obnovu i razvoj grada Vukovara koji je osnovala evo prethodna vlada nastavlja se i dalje. Znači, sredstva se planiraju u državnom proračunu i za naredno razdoblje i to oko 120 milijuna kuna 2021. sa ovim projekcijama. To će zasigurno otvoriti prostor dalje i gradu Vukovaru da provede i ove svoje infrastrukturne projekte koje su možda već sada započeli, imaju ih u planu započeti, ali tu se sredstva usmjeravaju i za gospodarstvenike. Ove godine tražila sam nedavno podatak 54 gospodarstvenika s područja grada Vukovara je dobilo poticajna sredstva upravo iz tog fonda. Tako da, znači, vlada i dalje ne samo na ovoj političkoj ili simboličkoj razini koju ima prema gradu Vukovaru, da zaista konkretnim mjerama pokušava pomoći dalje razvoju Vukovara. Jesu li to bili Srbi i Hrvati ili poduzetnici? Namjerno potenciram to pitanje zato što je to pitanje nametnuto kao pitanje opstanka i zbog sastava ove koalicije i svega. Koliko na tu imamo, evo, 2,5 minute do kraja, pa ćemo još samo s 2 pitanja ići. Koliko morate voditi računa općenito, dakle, o toj i nacionalnoj komponenti, pogotovo zbog sastava koalicije i zbog rana naslijeđenog iz Domovinskog oslobodilačkog rata, kad je u pitanju istočna Hrvatska, molim vas? Ja vam mogu reći, kad ste me pitali na početku, ja razumijem Vukovar. Razumijem ono što se u Vukovaru i dalje, nažalost, događa. Nismo uspostavili taj nekakav dijalog o kojemu se govori već gotovo 30 godina. Nismo riješili rane iz Domovinskog rata. To je razlog. Međutim, sad kad me pitate, mi osiguramo sredstva za gospodarstvenike na razini ministarstva. Dalje, to tijelo i u Fondu za obnovu Vukovara postoje ljudi koji su iz Vukovara, kojima se raspisuju nekakav poziv na koji se gospodarstvenici javljaju. Ti kriteriji i uvjeti su uvijek jasni, a to je zadržavanje ljudi, radnih mjesta, kvalitetnija radna mjesta, veći broj gospodarstvenika. To treba biti jasan smjer što se tiče ovog dijela i ovog ulaganja. Da jačamo Vukovar. Ili što sam rekla, da kad pokažemo da je on ne grad sjećanja, nego grad budućnosti. Bravo. Primjer razvoja Republike Hrvatske. To je smisao. Rekli ste mi zadnje pitanje, da idete u Mostar nakon za dan, 2 vremena i htio bih pitati koliko ministarstvo i vlada, dakle, putem evo i europskih fondova i vašeg ministarstva
onaj prekograničnu regiju, dakle hrvatskog naroda onaj u Bosni i Hercegovini može potaknuti, kakvu suradnju imate i mogu li oni očekivati potporu na neki način u okviru ovih zajedničkih onaj europskih sredstava na jedan drugi način kroz prostor predpristupnog tog dijela iz Bosne i Hercegovine. Da, evo kao što ste spomenuli, ovaj vikend ide u Mostar i to na poziv gospodina Dragana Čovića kao izaslanike premijera Andreja Plenkovića i dati jasnu poruku Hrvatima u Bosni i Hercegovini da i dalje Vlada Republike Hrvatske stoji uz njih. Osim ove europske teritorijalne suradnje, kada govorimo u kontekstu europskih fondova, postoji mogućnost suradnje između ovih dviju država. Tu je program Hrvatska, Bosna i Hercegovina i Crna Gora, gdje već postoji određeno i iskustvo i proveli su se i određeni projekti koji su pomogli i stanovništvu iz hrvatske strane i gradovima i općinama nerazvijenima, posebno evo i u Bosni i Hercegovini, da realiziraju neke projekte i potiču tu međusobnu suradnju. Međutim, ja bih evo i ovom prilikom, a to ćemo i mi najaviti ovaj vikend, zajedno evo sa ministrom Grlić Radmanom idem tamo, osmišljavamo novi program suradnje Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Upravo program gdje će se moći razvijati i određeni infrastrukturni projekti, ali jačati kvalitetniju suradnju između dviju država. I to bi trebalo biti financirano iz nacionalnih sredstava. To je put kojim idemo. Hvala vam najljepšem razgovoru. Hvala vam. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti. Gledali ste Budnicu. Do nove emisije. Ugodna večer i laku vam noć.